malo mi je teško sad pričati o ovim stvarima, zato što će neki pomisliti da se osobno obračunavam. Međutim, to uopće nije slučaj, nego želim objasniti u stvari zašto sam zahtjeve jedne skupine roditelja njegovatelja smatrao smušenim, nerealnim i zbunjujućima. Naime, kad pogledam kronologiju tih zahtjeva od svibnja 2016. pa nadalje, vide se brojne promjene i brojne izmjene i samim time to dovodi do određene smušenosti. Recimo, u četvrtak 19. svibnja na stranici Udruge Sjena izišli su neki određeni zahtjevi, između ostalog i pod točkom 3 uređivanje prava roditelja njegovatelja s ciljem da osoba bude zaposlena po zakonu o radu sa svim pripadajućim pravima i obavezama reguliranim ovim zakonom. I to je sve što su u tom trenutku oni tražili što se tiče statusa roditelja njegovatelja. No, već 9. ožujka pišu, sad da li piše ili pišu to, ne znam točno, jer se je cijelo pismo napisano u prvom licu jednine i traže da se njegovateljima osigura plaća umjesto socijalne naknade, omogući korištenje bolovanja, godišnjeg i dnevnog odmora radi zadovoljavanja osnovnih životnih potreba, omogući da pravo na status koristi osoba koja je pružatelj njege i pomoć neovisno o srodstvu, ukinuti stavke koje utječu na stjecanje prava poput duljeg boravka od 4 sata u ustanovi socijalne skrbi, omogućiti roditeljima u slučaju smrti djeteta da koristi pravo na još minimalno 6 mjeseci. I na kraju tog dopisa piše: kao što vidite, naša očekivanja nisu velika, već upravo suprotno. Izrazito su skromna. Stoga vjerujemo da ovise samo o dobroj volji kreatora zakona i naravno vašoj dobroj volji. E sad, tu su se već sad proširila, proširili su se zahtjevi koji na neki način znači korištenje godišnjeg i bolovanja je regulirano zakonom. Osnovni je problem provedivost, a ne da se zakonom mora regulirati, ali je regulirano zakonom korištenje godišnjeg i bolovanja. Sad, korištenje dnevnog odmora, to je ovako vrlo upitno da li znači roditelj njegovatelj ili njegovatelj treba raditi samo 8 sati, a da li je to onda uključeno i tjedni odmor, ne znam. No, evo, zahtjevi su u odnosu na 2016. već prošireni i na neki način drugačiji, jer ovdje se spominje zakon o radu, ovdje se ne spominje ništa, nego samo da se mora osigurati plaću umjesto socijalne naknade. I onda su negdje u travnju krenule peticiju. U toj peticiji su stavile tri točke: njegovatelju osigurati plaću umjesto socijalne naknade, plaću u visini koja će osigurati dostojanstvo, dostojanstven život njegovateljima i njihovim obiteljima, suzbiti siromaštvo i socijalnu isključenost. E sad je pitanje kako će povećanje plaće se suzbiti socijalna isključenost. I kažu za njegovatelja da je minimalni iznos plaće medicinske sestre u prvoj smjeni. A onda pod tri traže da se posebna pažnja obrati za njegovatelje vitalno ugrožene djece i njegovatelje sa dvoje i više djece s teškoćama u razvoju, s ciljem osiguravanja prikladne visine plaće, minimalni iznos plaće medicinske sestre intenzivne skrbi.
a to su ispustile samohrane roditelje. No dobro. A pokretači peticije su roditelji njegovatelji, njegovatelji djece s teškoćama u razvoju i osoba s invaliditetom. Ovdje na neki način jedna manipulacija, naime, može se smatrati pod time da to svi roditelji njegovatelji traže. Evo, ja sam roditelj njegovatelj, pa neke stvari od ovoga što oni su tražili, ne tražim. I sad na kraju, pred ovaj posljednji prosvjed od 4.12. kaže, sva prava i obaveze njegovatelja trebao bi uređivati poseban zakon o njegovateljima. Znači, krenuli su od zakona o radu, da njegovatelji moraju biti pod zakonom o radu, a sad traže posebni zakon o njegovatelja posvećen konačnom uređenju ovog pitanja o kojem ovisi preko 4.000 obitelji u Hrvatskoj. Status mora biti reguliran, da mora je, velikim slovima kao radni odnos sa svim pripadajućim zakonskim okvirima, pravo na godišnji odmor, pravo na bolovanje, obračunata plaća i sukladno isto kreditna sposobnost. Prava proizišla iz radnog odnosa ne smije značiti izmještanje djeteta u ustanovu prilikom korištenja bolovanja ili godišnjeg odmora. Njegovateljima se mora omogućiti opcija prikladna specifičnim stanjima djece. Smatramo kako minimalna plaća njegovatelja mora biti što bliže prosječnoj plaći u RH i nikako ispod trenutno propisanog zajamčenog minimalnog iznosa plaće. Trenutna naknada je daleko ispod onih minimalnih zajamčenih prihoda. A kaže onda na kraju, u našim prijedlozima tražili smo da plaća njegovatelja bude minimalno 4.000 kuna. Znači, u peticiji traže minimalni iznos plaće medicinske sestre u prvoj smjeni, to jest medicinske sestre intenzivne skrbi. A ovdje sad kažu približno prosječnoj plaći, nikako ispod minimalne plaće, a tražimo 4.000 kuna. Što tražite konkretno? Na prosvjedu su onda rekle, pa tražimo između 4 i 5 tisuća kuna. I opet, njegovatelju se u slučaju smrti njegovane osobe mora omogućiti pravo na 6 mjeseci plaćenog dopusta kako bi smogao snage za oporavak i ponovno uključivanje u društvo, odnosno na tržište rada. Naši zahtjevi nisu nerealni ni prenapuhani, oni su ostvarivi, minimum potreban za dostojanstven život naše djece i naših obitelji. Evo, sad iz ovoga možete vidjeti na koji način su se tijekom vremena mijenjali ti zahtjevi i zbog čeg sam rekao da su smušeni i zbunjujući, jer čas traže jedno, čas traže drugo, pa malo zakon o radu, pa ne spominju zakon o radu, pa traže posebni zakon o njegovateljima. Jednostavno, ponovno su stavili ovu peticiju u opticaj da ljudi potpisuju, da traže da njegovatelj jedne kategorije dobije koliko zarađuje medicinska sestra, a da druga skupina dobije koliko zarađuje medicinska sestra u intenzivnoj skrbi. Naime, kako su oni došli do toga? Pa u nekakvim raspravama sa njima ja sam iznio svoje razmišljanje kako bi se na taj način to moglo riješiti, i onda su one to preuzele kao svoje. Sad, koliko je to ozbiljno, koliko nije, ne bih sad o tome. Činjenica je da se status roditelja njegovatelja treba bolje regulirati nego što je sada reguliran, i činjenica je da ima cijeli niz nedorečenosti. Međutim, one se nisu dotakle tih nedorečenosti, nego malo idu s jedne strane, malo s druge strane, traže skromne zahtjeve, ali što je najbitnije? Najbitnije je da je
je status roditelja njegovatelja samo jedan segment skrbi za djecu s teškoćama u razvoju i osobama s invaliditetom. I ako se cjelokupno svi aspekti ne budu rješavali parcijalnim rješavanjem, a naročito pod pritiskom skupine koja ni sama često ne zna u stvari što traži, možemo opet doći do loših rješenja. Rješenje je sljedeće. Prije svega, djeca moraju i odrasle osobe što više biti socijalno uključene. I to je osnovni imperativ za koji se moramo boriti. Socijalna uključenost znači uključenost u redoviti odgojno-obrazovni sustav i vrtiće i škole. Socijalna uključenost znači pomoćnike u nastavi kome treba osobne asistente, dnevne boravke i na kraju i samostalno stanovanje uz podršku. Socijalna uključenost nije zatvorenost roditelja i djeteta 24 sata u četiri zida. I smatram da bi roditelji morali imati pravo na rad, a djeca i odrasle osobe s invaliditetom bi morale imati pravo na socijalnu uključenost, a sukladno svojim mogućnostima isto tako i na rad. A cijeli sustav skroz od rođenja pa nadalje mora biti usmjeren u što boljem jačanju kompetencija osoba s invaliditetom i njihove mogućnosti da rade i da također pridonose ovome društvu i da budu vrijedni članovi ovoga društva. Jedan moj poznanik nazvao je ovaj pokret koji je pokrenut pokretom za rentijerstvo. Naime, razne interesne skupine od države traže razna prava, a i državi to omogućava veću kontrolu nad tim skupinama, jer dajući im određena prava, država ih veže i vlast uz sebe i čine ih ovisnima. A interes svakog pojedinca bi trebao biti da bude što više neovisan o vlasti. Evo, to je ukratko zbog čeg sam ja smatrao da su ovi zahtjevi na neki način smušeni i nerealni u jednim stvarima, a i neprovedivi.